Hvaljeni su si Marija i dobro vam večer, dragi gledatelji Laudato televizije. Večerašnju emisiju izdvojeno posvetit ćemo 25. obljetnici postojanja vojnog ordinarijata u Republici Hrvatskoj. Dakako da nas zanima da li oni koji su snažni, koji su zaduženi za našu sigurnost i mir, trebaju Božju zaštitu. To su vojnici i policajci. Tko duhovno brine i za naše branitelje, a tko brine za obitelji vojnika i redarstvenih snaga? Naš gost večeras bit će vojni biskup u Republici Hrvatskoj, monsinjor Jure Bogdan. A emisiju počinjemo kratkim povijesnim crticama o nastanku vojne biskupije u Hrvatskoj. Vojni ordinari u Republici Hrvatskoj ove godine obilježava svoju 25. obljetnicu osnivanja. Naime, te 1997. godine utemeljio ga je sveti papa Ivan Pavao II. Prvim biskupom imenovan je monsinjor Juraj Jezerinac, koji je ustoličen na vojno-redarstvenom hodočašću u Mariji Bistrici u listopadu iste godine. Vojna biskupija u Republici Hrvatskoj brine za vojnike i pripadnike redarstvenih službi te druge osobe stalno zaposlene u oružanim snagama i redarstvenim službama, članove njihovih obitelji, to jest bračne drugove i njihovu djecu, kadete vojnih škola i škola redarstvenih službi, te sve vjernike, bili i članovi neke redovničke ustanove koji stalno obavljaju službu koju im je povjerio vojni ordinari ili im je za nju dao svoju suglasnost. Jedno od važnijih sredstava u pastorizaciji Hrvatske vojske i redarstvenih snaga jest pastoral hodočašća. Ona se obavljaju na regionalnoj, nacionalnoj i međunarodnoj razini. Na regionalnoj razini hodočasti se upoznata Marijanska svetišta. Na nacionalnoj razini već 30 godina Hrvatska vojska i policija hodočaste svake godine na prvu nedjelju u listopadu u nacionalno svetište u Mariju Bistricu. Hrvatska vojska i policija sudjeluju također na međunarodnom vojnom hodočašću u Lurdu, koje se upriličuje redovito u svibnju. Povijesno gledajući, briga crkve za vojnike i policajce na području naše domovine započela je prije uspostave vojnog ordinarija. Već u početku agresije na Hrvatsku 1991. predsjednik Tuđman upućuje biskupskoj konferenciji zamolbu da bi se pobrinuo za duhovnu skrb branitelja koji su u tim danima kao dragovoljci s krunicom u ruci odlazili na prvu crtu braniti domovinu. Ubrzo hrvatski biskupi imenuju ravnateljem dušobrižništva za vojnike pomoćnog biskupa zagrebačkog monsinjora Jurija Jezerinca. Oko 160 svećenika bilo je uključeno u pastoral branitelja. Zaštitnica ove biskupije je Blažena Djevica Marija, gospa Velikoga Hrvatskog krsnog zavjeta, koja se svake godine 5. kolovoza slavi kao svetkovina na cijelom području vojnog ordinarijata. Upravo gospa je kroz našu povijest bila uz nas, posebno u našim bitkama, kako onim vojnim, tako i duhovnim. Nakon ovog uvodnog priloga i malo povijesti, poštovani gledatelji, čast mi je u studiju Laudato televizije pozdraviti vojnog ordinarija u Republici Hrvatskoj. S nama je monsinjor Jure Bogdan. Hvaljen Isus i Marija. Navijek. Primite naše iskrene čestitke uz 25 godina vojne biskupije u Hrvatskoj. Hvala vam lijepa. Moram priznati da smo s ponosom pratili vaše sudjelovanje na općoj audijenciji s papom Franjom, jer to hodočašće u Rim bilo je jedno u nizu događanja obilježavanja ovog srebrnog jubileja. Kratki osvrt kako je bilo u Rimu, a mi ćemo našim gledateljima kratko još pokazati i isječke sa te opće audijencije. Tako je. Ovo hodočašće organizirano je u godini našeg jubileja. Praktično naš jubilej je bio, navršilo se 25 godina od osnutka vojne biskupije 25. travnja ove godine. Mi smo planirali tijekom ove godine prema našim mogućnostima različite aktivnosti, među kojima i hodočašće u Rim. Ovo hodočašće održali smo od 18. do 24. rujna ove godine. Počeli smo u Zagrebu sa zajedničkom svetom misom u Sigetu, ovdje kod Franjevaca u Zagrebu.
Druga točka nam je bila zajednička sveta misa o Sizu nad grobom svetoga Franja Asiškoga, dolazak u Rim i onda je bila sveta misa u utorak u Bazilici svetoga Pavla izvan zidina. Željeli smo pohoditi izrazita jaka mjesta kršćanstva, jaka mjesta duhovnosti, jaka mjesta, koliko je moguće, samih izvora i korijena naše vjere. Svakako, srijeda bila je generalna audijencija 21. travnja, kad smo na Trgu svetoga Petra susreli svetog oca, a poslije podne smo slavili svetu misu u našoj Hrvatskoj crkvi svetog Jeronima. Svaki susret sa svetim ocem doista je uvijek jedinstven, neponovljiv. Koliko god može biti isti, on je uvijek jedinstven, neponovljiv i drugačiji. Bilo je jako puno vjernika iz cijeloga svijeta na Trgu svetoga Petra, audijencija je bila vani. Zatražili smo, nas je bilo 6 autobusa, oko 300 pripadnika hrvatske, dakle vjernika, članova hrvatske vojske, policije, branitelja, vatrogasaca sa njihovim obiteljima. Bile su s nama oba dvije klape, klapa Hrvatske ratne mornarice Sveti Juraj i policijska klapa Sveti Mihovil. Na audijenciji Sveti Otac nas je pozdravio. Najprije su nas najavili na hrvatskome, potom na talijanskom jeziku. Sveti Otac izrekao svoj pozdrav na talijanskom jeziku, što je bilo prevedeno. I naši su spontano odgovorili zajedničkom pjesmom onako rajska djevo, kraljice Hrvata, nastao je pravi tajac na Trgu svetoga Petra, dok su naše otpjevali naša mornarica, naša klapa, jedna i druga i klapa Sveti Mihovil. Potom su oni mogli osobno pozdraviti svetog oca, s njime se rukovati. Evo, bilo bi dobro kad bi oni mogli kazati kako su se osjećali, ali vidim da je izuzetno jak dojam i snažan dojam susret sa Svetim Otcem ostavio svima. Hodočašće smo nastavili još kroz naredna dva dana, sutra dan u četvrtak, prošloga četvrtka, slavili smo svetu misu u Bazilici svetoga Petra na oltaru katedre, potom u petak u Lateranu, na glavnom oltaru, papinoj katedrali svetog Ivana Lateranskog, gdje smo osobito se spomenuli naših korijena, početaka Hrvata sa Svetom Stolicom 641. godina, početka evangelizacije hrvatskog naroda. Tu smo obnovili ispovijest krsnih obećanja, napravili smo ispovijest vjere i hodočašće smo zaključili povratkom u subotu i zaustavili se u Padovi u crkvi Svetog Leopolda Bogdana Mandića. Bogu hvala i svima koji su nam pomogli organizirati i ostvariti ovo hodočašće svima, baš svima. S nama su bili, osim biskupa, vojnog ordinarije, naši svećenici, vojni policijski kapelani. Išli smo s jednom agencijom. Svatko je dao dragocjeni doprinos da je doista ovo hodočašće, imam dojam, jako, jako uspjelo i da je duboko usađeno u srce i dušu onih koji su bili na hodočašću, da će ostaviti duboke tragove. Hodočašća su znak zahvalnosti. Spomenuli ste da su članovi dviju klapa bili pred papom, ali vidjeli smo i vas, oče biskupe. Naravno da vas želim pitati što ste rekli papi, a što je on rekao vama? Ja sam osobno svetom ocu, evo, Bogu hvala, nekako tako je kao vojni biskup, manje više susreo sam svetog oca svake godine, barem jednom. I ovoga puta predstavio sam se tko sam, otkuda dolazim. On mi je rekao, vaš zadatak je zahtjevan, evangelizirajte, evangelizirajte, pomozite našim ljudima, vojnicima da duhovno rastu, vodite dobro dušobrižništvo. U tome smislu mi je papa izrekao koliko je bilo moguće nekoliko kratkih riječi. A kad su dolazili naši pojedinačno pjevači iz klape pozdraviti svetog oca, ja sam ih predstavljao i papa uvijek imao ovako jedan zgodan komentar, onako, to je bio jedan vrlo simpatičan i ugodan susret. Ja bih rekao, djece sa ocem, odrasle djece sa vlastitim ocem. I susret koji se ureza u sjećanje, sigurna sam da će klapa s nama to podijeliti, te dojmove, nego ova naša emisija između dvaju hodočašća, jedno ovo u Rim koje je završilo i audijencija s papom Franjom 21. rujna, a drugo je hodočašće pred nama, sada u nedjelju 2. listopada u Mariju Bistricu, koja ima dugu tradiciju. Što ste predvidjeli za ovu nedjelju, oče biskupe? Mi u nedjelju, to je redovito prva nedjelja mjeseca listopada, hodočastimo naše nacionalno marijansko svetište Mariju Bistricu kraj Zagreba. Hrvatska
dakle katolici, vjernici, hrvatske vojske, policije, hrvatski branitelji, vatrogasci s njihovim obiteljima, a pridružuju nam se i drugi mnogi vjernici rado hodočaste. Želimo Bogu zahvaliti za ustanovu Vojnog ordinarijata i za naše dušobrižničko djelovanje među ovom kategorijom naših vjernika, našeg društva. Ovo hodočašće je započelo prije 30 godina, još u vrijeme Domovinskog rata. Svetu misu je predvodio tada kardinal Franjo Kuharić. Hrvatska vojska, hrvatska policija, hrvatski branitelji krenuli su na hodočašće u Mariju Bistricu i Bogu hvale od 30 godina. Ovo se hodočašće održava redovito. Ove godine je 30. put da dolazimo na hodočašće. Tako da u nedjelju imamo dva jubileja i 25 godina uspostave Vojnog ordinarijata naše biskupije, a isto tako i 30. hodočašće hrvatske vojske, policije, branitelja i drugih vatrogasaca u Mariju Bistricu. Spominjete da je prije osnutka biskupije već postojala tradicija hodočašća, što je samo znak da onim snagama koje brinu za našu sigurnost i za naš mir, koje nas brane, vojne i redarstvene snage, ipak treba Božja snaga. Možda samo jedna kratka duhovna poruka. Mi zaista nekako sa zahvalnošću gledamo u te ljude koji nas štite, u njihove obitelji koje stoje u pozadini, koje mnogi teret nose. Kolika je prisutnost Boga u njihovim životima potrebna da stvarno s mirom rade svoju službu? Od apostolskih vremena do danas. Gdje je crkva? Crkva je tamo gdje je živi čovjek. Iz ranih stoljeća kršćanstva, kroz čitavu povijest crkve, mi imamo redovito dušobrižnike uz vojnike, policajce, one koji su za sigurnost, za red u zemlji, u narodu, u društvu. Tako je i kod nas u hrvatskom društvu, u hrvatskom narodu. 90. godina kad se Hrvatska osamostalila, nažalost, izbio je i teški rat. Agresija na našu domovinu se dogodila i tada je hrvatski predsjednik dr. Franjo Tuđman zamolio kardinala Kuharića: moli vas, dajte nam nekoga da bude s našim vojnicima, da bude s našim policajcima, da bude s našim braniteljima, da ih duhovno prati. Oni su potrebni duhovne snage. Hrvatski biskupi preko kardinala Franje Kuharića su odgovorili na način da su imenovali ravnatelja za dušobrižništva hrvatske vojske, tada u to vrijeme, pomoćnog zagrebačkog biskupa monsinjora Jurija Jezerinca. Koliko nam je poznato, od prilike, ne mogu biti precizan 100%, oko 150 naših svećenika je sudjelovalo u dušobrižništvu u vrijeme Domovinskog rata na svim razinama gdje je bilo potrebno kod naših vojnika, kod naših branitelja i na taj način su dali dragocjeni doprinos našoj domovini. Koliko je svećenik ovdje potreban, gdje god je katolik i god je kršćanin, a ovo su izrazito teške i delikatne situacije, svećenik, dušobrižnik je jako, jako potreban. Njegova prisutnost je, rekao bih, nenadomjestiva i tamo gdje ga nema nije dobro. Tako je bilo u vrijeme Domovinskog rata i Bogu hvala, iz ovoga se razvio onda vojni ordinarijat. Svećenici koji su pogotovo u mirovnim misijama jako nam svjedoče koliko je važno, još ako znaju više jezika, pa postoje narodi, odnosno vojske koje nemaju svećenika, pa naši uskaču i kažu koliko znači ta molitva, ta prisutnost. Svećenik ne ide niti u mirovnu misiju, niti u vojsku da bi nosio oružje, nego nosi krunicu. I Isusa, jel? Upravo tako. Obišao sam naše misije u Afganistanu, Litvi, Poljskoj, na Kosovu. Pratim, slijedim naše kapelane i naše vojnike u njihovim mirovnim misijama po svijetu. Osobno sam se osvjedočio što to znači. Svećenicima, dušobrižnicima kažem ovako jedna slikovita usporedba: vi ste kao radijatori. Vi ste nevidljiva, tiha prisutnost koja zagrijava svojom prisutnošću, Božjom prisutnošću, duh i dušu i biće svakog našeg čovjeka, vojnika, katolika koji je u mirovnoj misiji na svijetu. Biti odjeljen od vlastite obitelji, živjeti u specifičnim posebnim okolnostima, to je jako teško, to je jako zahtjevno. Naši vojnici, policajci to sigurno rade profesionalno i odgovorno, to je opće poznato,
ali duhovna asistencija im je itekako važna, itekako potrebna. I dobro ste kazali, naši svećenici mole, naši svećenici nose sa sobom krunicu, naši svećenici slave svetu misu prema mogućnostima, uvijek su spremni za duhovni razgovor i za psihološku i stvarnu pomoć našim vojnicima i policajcima koji su u mirovnim misijama. Mnoge detalje iz područja djelatnosti Vojne biskupije i dobro je držati možda daleko od očiju javnosti, jer to su i potresna svjedočanstva kako za osobe koje su izravno izložene, tako i za njihove obitelji, i zato treba ta tiha prisutnost. No ono zbog čega smo mi ponosni je da misija vojnog ordinarijata i naše vojske i policije proslavlja hrvatsko ime. Evo, vratimo se ponovno vašim hodočašćima koja su nam javno dostupna i s ponosom ih pratimo. Među najznačajnijima je svakako međunarodno vojno hodočašće u Lourdes. Ta su hodočašća počela nakon Drugog svjetskog rata 1948. A Hrvatska je na tom događaju prvi puta sudjelovala 1993. Za nas je to bila ratna godina. A je li i to hodočašće, kao i ovo u Mariju Bistricu, nekako bila daljnja priprema za vojni ordinarijat, oče biskupe? Svakako je to doprinijelo da se je osnovao vojni ordinarijat u Republici Hrvatskoj, ali prvo i ono temeljno iz čega izrastao vojni ordinarijat jest dušobrižnička prisutnost naših svećenika u vrijeme Domovinskog rata među našim vojnicima. I već sam spomenuo imenovanje monsignora Jurija Jezerinca ravnateljem dušobrižništva za dušobrižnike u našoj vojsci. I kad je rat došao priveden kraju, onda su hrvatski biskupi u dogovoru sa Svetom Stolicom pokrenuta inicijativa, hrvatska vlada, potpisani su ugovor o dušobrižničkom djelovanju naših svećenika, crkve, među katolicima, vjernicima u našoj vojsci, u našoj policiji. I to se zbilo 1996. godine u prosincu, a sveti papa Ivan Pavao II. Izdao je bulu, dekret 25. travnja 1997. kojom uspostavlja vojni ordinarijat u Republici Hrvatskoj. Bio sam tada u Rimu i mogu osobno reći, bio sam sretan i presretan da se to dogodilo. Ne samo ovaj ugovor da je potpisan, nego i ostali ugovori koji su potpisani između hrvatske vlade i Svete Stolice. Bogu hvala, došla je demokracija i mi počinjamo živjeti, djelovati kao crkva u prostoru, u svome društvu, kako se djeluje i živi u demokratskim sustavima. To me je osobito veselilo. Ni na kraj pameti mi nije bilo što će me kasnije u životu tokati da ću ja biti izravno uključen u pastoral vojnika i policajaca na ovaj način. Sva ta iskustva djelovanja vojnih biskupa, vojnih kapelana, policijskih kapelana, opće dušobrižničkih snaga razmjenjuju se u Lurdu, jer to vojno hodočašće ondje traje zapravo više dana. Ovo lursko hodočašće doista je jedinstveno. Ono je nastalo, nukleus ovoga hodočašća je bilo Drugi svjetski rat. Svaki rat je uvijek veliko zlo i on nikome ne donosi dobro. Rat je završio, ali ostali su zatrovani odnosi. Zatrovani odnosi među nacijama, među pojedincima, među ljudima. I onda su se dogovorili nekoliko svećenika, vojnih kapelana i vjernika iz zaraćenih nacija. To je Njemačka, to je Francuska, to su ove zemlje. Mi ne možemo ovu mržnju iz svoga srca sami vlastitim silama iščupati, odstraniti. Hajdemo zajedno moliti. Bog može. I krenuli su u Lourdes. I tako je nastalo međunarodno vojno lursko hodočašće koje traje do danas. Mi smo se, kako ste spomenuli, u presudnim trenucima za naš narod i za našu domovinu priključili ovome hodočašću i Bogu hvala, idemo redovito. Ove godine, nakon dvije pandemijske godine, bili smo negdje otprilike sa oko 300 naših vjernika. Bilo je negdje iz 40 i nešto više zemalja. Najbrojniji su bili Italijani koji su sudjelovali na ovome hodočašću. Redovito nacije imaju pojedinačno svoje vlastite programe kao uvod u onaj međunarodni program na kojemu svi sudjelujemo.
To je toliko zanimljivo, to je toliko bogato, ne samo na ovoj manifestativnoj razini, nego osobito na onoj duhovnoj, unutarnjoj razini i proživljenosti. Vi ćete u Lurdu susresti vojske zemalja koje su međusobno još u neuređenim odnosima. Jedni i drugi zajedno se mole. Tu se osjeća crkva je jedna velika svjetska obitelj i tu se svi nalazimo kod istog oltara, kod špilje iste majke i ovo hodočašće jednostavno izgrađuje. Ono humanizira čovjeka, humanizira narode, humanizira kompletno sve one koji dolaze tamo. Tako da su plodovi toga hodočašća, rekao bih, neprocjenjivi i onda jednostavno, kad su bile dvije pandemijske godine, pa ga nije bilo, to je toliki bio pritisak na sve nas biskupe, dajte, dajte, kad ćemo, pa makar minijaturno, trebamo ići, jer ovo hodočašće jako puno znači. A na ovom hodočašću obično se pridruže i članovi obitelji, ili našima, ili drugim zemljama, i dolazimo zapravo do onog pitanja koliko je Vojna biskupija specifična, oče biskupe. Vi ste jedini biskup koji nema svoj teritorij, ali ima ljude. To je zapravo prijevod značenja personalna biskupija. Kad sam u Splitu zaređen za vojnoga biskupa, onda je otprilike, koliko se sjećam, nadbiskup Barišić, glavni zareditelj, rekao da sam ja biskup sa teritorijem u zraku, na zemlji, na moru i pod morem. Vojna biskupija, ona je personalna biskupija, objedinjuje dakle ovaj specifični dio naše populacije, našega naroda, sa područja cijele države, Republike Hrvatske, nema svoj teritorij kao što ga imaju druge biskupije, nego osobe, osobna personalna biskupija i također naše ovu kategoriju vjernika koji se nalaze izvan domovine. I onda to zahtijeva i poseban pastoral, poseban odnos i posebne strukture, ali djelujemo unutar također biskupske konferencije u zajedništvu s ostalim biskupima, nastojimo provoditi naš pastoral, naše dušobrižništvo. Trenutno biskupija ima dva biskupa, jedan je u miru, monsinjor Jezerinac, drugi ste vi, ali i svoje svećenike. Ovako, kad je osnovan vojni ordinarijat u Republici Hrvatskoj, i tako je manje više u svim zemljama svijeta gdje postoje vojni ordinarijati. Danas je otprilike oko 40-ak vojnih ordinarija biskupa u cijelome svijetu. Ima još puno drugih struktura u stilu vojnog ordinarijata, ali nemoj status vojne biskupije, gdje je rješen pastoral katoličkih vjernika u tim zemljama, u tim državama. Gotovo ne mogu reći u svim zemljama svijeta, ali u većini zemalja država svijeta to je rješeno. Kako je zamišljeno imati svećenika koji će djelovati u vojnom ordinarijatu? Biskupi dotične biskupske konferencije iz dotične zemlje sa redovničkim poglavarima, provincijalima, oni se mole da bi vojnom biskupu dali na raspolaganje prikladne svećenike za pastoralnu službu u vojnom ordinarijatu. A vojni ordinari može, ako nađe prikladne kandidate, također inkardinirati, odnosno zarediti mladiće koji su prikladni za svećeništvo u svoju biskupiju i inkardinirati ih. Naša vojna biskupija u Republici Hrvatskoj trenutno ima dva biskupa. Prvi biskup je monsinjor Jure Jezerinac, on je u miru. Bogu hvala, zdravlje ga dobro služi. Nadam se da ćemo se u nedjelju vidjeti zajedno na Mariji Bistrici sa ostalim hrvatskim biskupima. Imamo ukupno 39 svećenika koji djeluju u vojnom ordinarijatu. Od toga 12 su inkardinirani u vojnu biskupiju. A drugi su vaši? Drugi su pod mojom jurisdikcijom po ugovoru sa njihovim ordinarijima, bilo biskupima, bilo redovničkim poglavarima. Naime, spominjemo upravo tu razliku, jer kad je biskupija osnovana, nije bilo kandidata koji su se spremali, nego jednostavno koji su svećenici bili spremni, a mnogi od njih su imali iskustvo rada sa braniteljima, sa vojnicima, imali su dodir sa obranom Hrvatske i znali su da su baš u tom području potrebni. Nego, sad smo riješili pitanje funkcioniranja biskupije, a koje su vaše župe? Po vijestima i onome što pratimo, čujemo vojna kapelanija, policijska kapelanija. Je li to za kapelana ono što je župa za župnika? Upravo tako. U vojnom ordinarijatu postoje vojna kapelanija. Mi trenutno imamo 44 vojne
vojno-redarstvene kapelanije. 22 su u sastavu Hrvatske vojske, MORH-u, 22 su za policiju. Nisu sve popunjene s kapelanima, nažalost nemam dovoljan broj svećenika, ali neke do duše su i manje. I onda ovdje imamo stanovite promjene koje se događaju, pa je vojska dojuče bila recimo u jednom gradu, u jednoj vojarni, onda je došlo do reforme pa su se premjestili na drugo mjesto, tako da i mi nastojimo slijediti taj proces koji se događa u reformama bilo Hrvatske vojske, Hrvatske policije. Vojni kapelan, on je ekvivalent župniku. Ono što je župnik u dijecezanskoj biskupiji, to je vojni kapelan u vojnoj biskupiji sa istim ovlastima, sa istim dužnostima, sa istim, evo rekao bih, pravima, ono što predviđa kanonsko pravo. To znači da se u vojnoj kapelaniji ili policijskoj može vjenčati, može krstiti, može ispovijediti? Ne samo da može, nego se i vjenčajemo i krštavamo. Evo, prije par dana imali smo ovdje vjenčanje u vojnom ordinarijatu, tu u našem susjedstvu, u našoj kapelici. Ženio se jedan mladi kadet s kadetkinjom sa Hrvatskog vojnog učilišta i sam je rekao, ja se želim vjenčati u mojoj biskupiji u vojnom ordinarijatu. Pa mi smo mu kazali, bilo nam je drago, da hoćeš, ali to je mali prostor, mi nažalost još nemamo svoje crkve, vojni biskupi trebaju imati svoju katedralu, ne treba nama neka velika crkva, velika katedrala, treba nam jedna pristojna župna crkva gdje možemo imati ono što nam treba za naše dušobrižništvo, ali on je kazao ja želim tu i evo pred 10 dana bilo je vjenčanje, prije samo polaska u Rim u kapelici našeg vojnog ordinarijata. I mi redovito vodimo administraciju kao što vode i sve ostale župe i matice redovito vodimo po svim našim kapelanijama i te matice također se dostavljaju svake godine u prijepisu u vojni ordinarijat u arhiv, kao što je propis za sve druge župe u drugim biskupijama. Zanimljivo je također vidjeti ne samo na hodočašćima, nego ovako u svakodnevici da su vojni i policijski kapelani odjeveni u odore, uniforme. Vojni i policijski kapelani mogu nositi odore, ovako otprilike kaže, u posebnim prilikama. Neki to jako vole, pa oni vole ih nositi i u redovitim i u posebnim prilikama. Drugi redovito nose svećeničko odijelo i onda u posebnim prilikama također mogu se odjenuti kao vojnici, odnosno policajci, ali to je sastavni dio našega života. Kad razgovaram s njima o razlozima zašto, recimo, često nose odore, oni kažu ovako, se osjećamo dijelom Hrvatske vojske, osjećamo se dijelom Hrvatske policije, mi smo bliži, lakše komuniciramo, svoj identitet, imaju oznake, vidi se da je svećenik, čuvamo i jesmo to što jesmo, ali smo još bliži našemu čovjeku, možemo lakše uspostaviti dijalog i vršiti svoje dušobrižničko poslanje. Tijekom ovih 25 godina vojne biskupije u Hrvatskoj, monsinjore Bogdan, pratili smo što se događa, pa smo primijetili i koliko biskupija preko svojih svećenika radi s djecom, s mladima, s obiteljima. Dakle, i to su vaši vjernici, odnosno vjernice, ne samo djelatne vojne i policijske snage. Svakako, nama je, osim naših hodočašća koje organiziramo na međunarodnoj razini, spomenuli smo Lourdes, ove godine Rim, dva puta sam bio u Svetoj zemlji kao vojni biskup sa vojskom i policijom. Odlazimo redovito na Bobovac u Bosnu i Hercegovinu. Ponekad smo išli i u Poljsku, u Częstochowu, na hodočašće u kolovozu. Posljednje godine nismo bili. Mi organiziramo hodočašće i na nacionalnoj razini. Spomenuli smo Mariju Bistricu, ali također i pokrajinska hodočašća. Nama je cilj ne samo hodočašće kao takovo da bude jedna lijepa forma koja će se dogoditi, nego da hodočašće doista bude pomoć, impuls svima koji sudjeluju rasta u vjeri, jednog dubljeg, boljeg, jačeg iskustva vjere odnosa s Bogom. Ovdje na Hrvatskom sjeveru kaže se za hodočasničko mjesto proštenje. Nema proštenja bez oproštenja. I mi nastojimo redovito organizirati onda i hodočašća na regionalnoj, pokrajinskoj razini, da obuhvatimo svu našu populaciju, jer ne mogu svi doći ni u Bistricu, niti svi mogu poći u Lourdes iz mnoštva razloga i obveza koje imaju, ali i drugih, recimo, razloga.
Tako da imamo za Slavoniju u Iloku, za Južnu Hrvatsku dolje u Sinju, za sjeverozapadnu Hrvatsku u Ludbregu imamo hodočašće Hrvatske kopnene vojske. I ova hodočašća, jasno, kako ste i sami spomenuli, obuhvaćaju ne samo pripadnike Hrvatske vojske i Hrvatske policije, nego i također pripadnike njihovih obitelji. Organiziramo redovito i čini mi se to je ovako odabrani dio našeg pastorala od samoga početka, duhovne vježbe. Duhovne vježbe gdje dođe 20-30 vojnika, policajaca, bračnih parova, duhovne vježbe za bračne parove. Organiziramo također i ljetne, ne mogu kazati kampove, ali slično, po tjedan dana godišnjeg odmora prema mogućnostima za djecu naših vojnika ili policajaca koji su lošije imovinske moći, pa im ponudimo poseban program uz samo ljetovanje na moru, ali jedan lijepi, onako duhovni, fini program. Trudimo se prema mogućnostima koliko možemo. Nešto činimo, rekao bih, puno se učinilo, uputilo se dobro. Sigurno bismo mogli i više i bolje, ali trebalo bi imati i mogućnosti da bismo mogli još i više i bolje raditi na ovome planu. No, idućih 25 godina je pred vama, pa ćemo dakako ostaviti mogućnosti za neke novosti. Nego želim vas pitati, oče biskupe, tko je zapravo vama šef? Vi ste vojni biskup, što znači zapravo vrlo blisku suradnju sa Ministarstvom obrane i Ministarstvom unutarnjih poslova i usuglašavanje, sudjelovanje kako u protokolarnim, tako i u nekim drugim stvarima. Kako ide ta relacija sa predstavnicima države? Mi djelujemo unutar, u sklopu ovih ministarstava obrane, ministarstva unutarnjih poslova i jako, jako striktno surađujemo sa Ministarstvom hrvatskih branitelja. Jer naši branitelji, do juče je bio vojnik, bio je branitelj, kad iziđe iz sustava, on se i dalje osjeća naš. I mi nastojimo koliko možemo organizirati također dušobrižništvo i za ovu kategoriju naših vjernika. E, ovdje ne bih mogao odgovoriti tko je kome šef. Nego mi ovdje, predviđeno je ugovorom sa Svetom Stolicom, odnosno sa pravilnikom koji je potpisan između Hrvatske biskupske konferencije i ova dva ministarstva. Način na koji se odvija pastoral unutar oružanih snaga Hrvatske vojske, odnosno unutar ministarstva unutarnjih poslova. I to onda biskup izravno komunicira sa jednim i drugim ministrom, odnosno sa drugim tijelima, kako bismo ovo realizirali, jer svako ministarstvo ima svoj način, svoje mehanizme funkcioniranja. I tu uvijek treba dogovorno, trijezno, prema mogućnostima inserirati, umetnuti pastoral za vjernike koji žele sudjelovati u pastoralu jednoga, drugoga, trećega ministarstva ili skupine vjernika u tim ustanovama. Monsignore Bogdan, još jedan detalj iz djelatnosti Vojne biskupije u Republici Hrvatskoj, a to je bliska suradnja i sa Vojnim ordinarijatom u Bosni i Hercegovini. Nama je to važno kako zbog naših gledatelja, tako i zbog činjenice da činimo jedan korpus hrvatskoga naroda. Kako ide? Vidimo vas zajedno na hodočašćima, na nekim događanjima. Mi ništa ne činimo u Hrvatskoj na međunarodnoj razini, a da nismo zajedno i sa našim vojnim ordinarijatom u Bosni i Hercegovini. Doslovno, jednostavno, mi smo jedan korpus. Mi smo ista katolička crkva, mi smo pripadnici istoga hrvatskoga naroda. I ovo što ste dokazali, doista je tako. Evo sad u nedjelju u Mariji Bistrici zamolio sam biskupa Vukšića, dolazi, koji je sad sarajevski nadbiskup mitropolit, još i vojni ordinariji za Bosnu i Hercegovinu. Možeš li, molim te, tomu predvoditi križni put na Mariji Bistrici? Jedno, kad smo na hodočašću, mi uvijek dijelimo jednostavno, reći ću tako, predsjedanja svetom misom, on, ja, mi se uvijek dogovaramo. Uvijek ga izvijestimo kad nešto organiziramo, koliko je moguće da i oni sudjeluju s nama, naši vjernici iz Bosne i Hercegovine. Tako se u nedjelju predviđeno je da će doći 50-ak naših vjernika u Mariju Bistricu iz Bosne i Hercegovine.
A on je već meni poslao dopis. On organizira hodočašće na Bobovac, tamo gdje je bila naša Katarina Kotromanić-Kosača. To je krajem 10. mjeseca i mi redovito od svake godine odlazimo tamo. I na drugim mjestima, drugim točkama se, dakle, sudjelujemo zajedno i doista, rekao bih, onako više nego bratski. Evo, naša je suradnja na jednoj pristojnoj, doista visokoj razini. Bogu hvala da imamo takve primjere zajedništva i jedinstva. Pozdrav našim gledateljima u Bosni i Hercegovini. I evo, dok najavljujemo ovo hodočašće 2. listopada u Mariju Bistricu uz 25. jubilej Vojne biskupije, oče biskupe, ne smijemo propustiti današnjeg svetog Jeronima. A vi ste za njega, a usuđujem se reći, životno vezani, kako porijeklom, tako i svojim rimskim godinama, 19 godina u Rimu, na čelu Papinskog hrvatskog zavoda svetog Jeronima. Da, možda je dobro da spomenem prije odgovora na ovo pitanje što mi je malo prije promaklo u nedjelju, ako Bog da, raspored ovoga našega slavlja. Bit će, dakle, uz dolazak naših vjernika, prigoda za sakramentalnu svetu ispovijed, pobožnost križnoga puta. Svetu misu će predvoditi apostolski nuncij u Republici Hrvatskoj, monsignor Giorgio Lingva. Gotovo svi biskupi, do sada 20 hrvatskih biskupa, prijavilo je svoj dolazak u Mariju Bistricu. To će biti jedna lijepa, ja se nadam, koncelebracija, jedan lijepi duhovni ugođaj i proslava i zahvala Bogu u Mariji Bistrici za naš vojni ordinari i za naš vojni ordinarijat. U Rimu sam bio ukupno 24 godine. Najprije kao student, biskup me poslao na 2 godine na studij pastoralne teologije i napisao u dekretu 2 godine. A te su se 2 godine pretvorili u 24 godine. Naime, iznenada je preminuo moj predčasnik na službi rektora zavoda svetog Jeronima, pa su biskupi predložili mene za rektora i Sveta Stolica je mene imenovala rektorom zavoda 96. u prosincu i bio sam rektorom do imenovanja biskupom u studenome 2015. godine. I još dok nije došao novi rektor, trebalo je otprilike skoro godinu dana zajedno sa vicerektorom velečasnim Markom Đurinom voditi našu tu važnu hrvatsku ustanovu svetog Jeronima. Sveti Jeronim, svetac, naš zemljak, otkuda ne znamo, ali je negdje s prostora gdje žive Hrvati. I puno se krajeva otima, rekao bih tako, da bi bio iz ovoga ili onoga dijela naše domovine. Gdje je Stridon, nitko nije našao kamen, kameni natpis da piše, evo ovdje, tu je, pa evo znanstvenicima još materije za istraživanje, što je vrlo važno, bilo bi nam drago kad bismo pronašli gdje je rodno mjesto svetog Jeronima. Naši su ga uzeli za svoga nebeskoga zaštitnika 1453. Kad smo dobili onaj prostor u gradu Rimu, to je bila periferija grada, u rimskom predjelu Campo, Campo Marzio, pored grobnice rimskog cara Augusta. Danas tamo djeluje Papinski hrvatski zavod svetog Jeronima, u kojem borave svećenici, studenti, postdiplomci i svih hrvatskih biskupija, i Hrvatska crkva svetog Jeronima, naša nacionalna crkva. Ovo je zasigurno najstarija hrvatska crkvena ustanova izvan naše domovine, koja je sačuvala svoj identitet i, duboko sam uvjeren, vršila i vrši svoje poslanje od samih početaka do danas u našoj crkvi i u našem narodu. To je svakako tema za sebe, primit ćemo se i kraju našeg susreta, ali moramo reći da se pogotovo od 1997. pa nadalje pratilo koga ćete kao rektor pozvati na proslavu Stepinčeva. I sama crkva svetog Jeronima u Rimu je gnjezdo, to hrvatska duša je ondje, i studenti, i radnici, i svi se okupljaju, hrvatska zajednica je ondje, ali proslave Stepinčeva su bile posebne. Mogu reći da proslavu Stepinčeva u Rimu, kako je zamišljena, trebamo zahvaliti monsignoru Đuri Kokši. On je bio rektorom, ove godine je 100 godina iz Molva u Podravini, Jarodom,
On je bio rektorom kad je preminuo na glasu svetosti u Krašiću 10. veljače blaženi Alojzije Stepinac kardinal. On je organizirao, dok je u Zagrebačkoj katedrali bila sveta misa zadušnica, sprovod kardinala Stepinca, istovremeno u Rimu sprovodnu svetu misu. Onda 30. dan nakon smrti kardinala Stepinca, sveta misa je bila u bazilici Santa Maria Maggiore. Od tada, svake godine, na obljetnicu smrti kardinala Stepinca, Kokša je nastavio organizirati spomen misu za blaženoga zagrebačkog nadbiskupa kardinala Stepinca. Kad je došao za rektora, monsinjor Ratko Perić, Kokša je predao Ratku Periću zao svetog Jeronima 8. veljače 1980. Ratko imenova 79. i bio je do 1992. rektorom. On je dao još jedan onako zamašnjak, impuls. Pa je otprilike, kako je Ratko naš uvijek dragi, dobri, plemeniti, koncizan, kardinal kardinalu, tako je kazao. Kardinal za kardinala, odredio svake godine pozvaćemo nekoga od kardinala da predvodi svetu misu za našeg blaženika Stepinca. Ja sam rektorom imenovan 96. u prosincu, 97. u siječnju sam preuzeo službu i sjećam se kako mi je bilo, još sad nisam znao ni kretati po vatikanskim dikasterijima i prostorima. Zatekao sam vrlo lijepu tradiciju, nastavio sam tim putem. Dogodila se je kanonizacija, beatifikacija blaženoga Stepinca 98. u Mariji Bistrici i tada, sjećam se, pozvao sam prije te prve godine kardinala Popara, Francuza, druge godine kardinala Ratzingera, prefekt kongregacije za nauku vjere. Vidim kad se pomaknuo kardinal Ratzinger, došlo jako puno biskupa i kardinala, došao je i onaj vrhovni poglavar Malteškog reda također. Jednostavno se nije moglo ući u crkvi koliko je bilo svijeta i kardinal je održao jedan izvanredan govor, bez papira, bez bilješki, onako iz dubine srca. Duboko je cijenio i cijeni našega blaženika. Kad je dogodila se beatifikacija, onda sam te godine pozvao Portugalca Sarajevu Martinsa, računajući ovo je prefekt kongregacije za proglašenje svetaca, sad ćemo zamoliti njega. I taj niz se je nastavio i on traje do danas. Doista, sveti Jeronim, Hrvatska crkva svetog Jeronima u Rimu je ambon, ja bih se usudio reći, uz Zagrebačku katedralu, najjači za promicanje istine o našem blaženom Alojziju Stepincu, kardinalu mučeniku. A blaženi Alojzije Stepinac još kao zagrebački nadbiskup pomogao je školovanje jednog drugog budućeg sveca, sada blaženika Miroslava Bulešića. Vi ste, oče biskupe, radili na njegovoj kauzi. Bili ste rimski postulator kauze blaženog Miroslava Bulešića. Za kraj, evo, mislim da možemo ovog mučenika za vjeru dati kao uzor današnjim svećenicima. Mislim da ga u dušu poznajete, da znate izbliza zašto je toliko drag i vjernicima i svećenicima. Kad sam bio u audijenciji kod Svetog Oca sa Hrvatskom ratnom školom, sa Hrvatskog vojnog učilišta u proljeće ove godine, onda sam papi poklonio martirologiji od našeg veličasnog Ante Bakovića. I kazao sam Svetome Ocu, Sveti Oče, ovdje imamo 600 i nešto biografija hrvatskih svećenika, redovnika, redovnica, bogoslova, sjemeništaraca koji su ubijeni iz mržnje prema katoličkoj vjeri. Ovo su mučenici. Papa je otvorio knjigu, baš gdje su ne sve fotografije, ostao je iznenađen. Je li moguće? To su drugi zapazili. Onda je sve blagoslovio. Među njima je i naš Stepinac, blaženik, među njima i naš Miroslav Bulešić. Kad sam prihvatio postulaturu, kao rimski postulator, voditi ovu kauzu, ja sam bio svjestan da ja ne znam taj posao. Ali biskup tadašnji, Poreško-Pulski, monsinjor Milovan i tajnik kongregacije za proglašenje svetih, zajedno su me molili, dajte, kaže, mora biti neko koji je u Rimu, pomoćemo svi, vi uzmite taj postupak. Ja sam prihvatio
u mojoj slabosti dao sam se nagovoriti, a Bogu sam zahvalan da je to tako bilo. Znao sam za Bulešića onako površno da je svećenik, da je mučenik, ali da je čovjek ovako duboke duhovnosti, zrele duhovnosti, odrastao čovjek, kakav je njegov duhovni dnevnik, kako se on priprema za svećeništvo. Gospodine, kao mladi svećenik, kad je postao, kad je zaređen u vrijeme Drugog svjetskog rata, mržnja je velika. Ovdje su sukobljene strane, različite vojske. Ja sam svećenik za svih. Ja ću podijeliti jednako sakramente Italijanu i Njemcu i Slovencu i Hrvatu i svakome drugome koji mi dođe. Ja sam dušobrižnik. Ja moram služiti tebi. Bože, mogu izgubiti život. Ako ti hoćeš, ja ti ga nudim. Ja ti ga nudim. Ako ti hoćeš, tražiš od mene mučeništvo, opiši u njegovom duhovnom dnevniku. Ja sam spreman. Ali ako ti hoćeš me zadržati, daj da učinim nešto za tebe, daj da učinim nešto za Boga ovdje u mojoj Istri gdje me biskup postavio da živim i djelujem. Upoznao sam jednog duhovnog giganta u hrvatskom narodu, mladog čovjeka koji je ubijen, ma niti 27 godina nije imao. Pravi, pravcati mučenik. Jedna briljantna figura. I tada sam shvatio zašto postoje rimski postulatori. Kad se završi postupak na biskupijskoj razini, onda materijali svi dođu u kongregaciju. Danas je to dikasteri za proglašenje svetih. To doista mora biti čovjek koji je tamo, koji će malo pomalo uvijek koordinirati. I Bog mi je dao doista osobe koje sam god zamolio da nešto naprave, svatko je napravio s velikom ljubavlju, bezrezervno. I Bog je jednostavno to nagradio u datom trenutku, potpisan je dekret i bila je svečana beatifikacija u Puli. Pulska arena postala je veličanstvena katedrala u činu beatifikacije našega Miroslava Bulešića. Hvala vam lijepa i za ovo svjedočanstvo. Hvala za vrijeme koje ste podijelili s gledateljima Laudato televizije. Sada vas vraćamo svim detaljima pripreme za hodočašće koje ćemo sa zahvalnošću pratiti u nedjelju iz Marije Bistrice. Hvala lijepa vama na mogućnosti da sam mogao progovoriti o našoj vojnoj biskupiji i preporučam vama osobno i preporučam svim našim gledateljima da molite i za vojnog biskupa, i za hrvatsku vojsku, i za hrvatsku policiju, da mi kao katolici, vjernici, ljudi, izvršimo svoje ljudsko, kršćansko, vjerničko i profesionalno poslanje najbolje što je moguće u ovom vremenu kako Bog od nas očekuje. Neka vas na tom putu prati Gospa Velikog Hrvatskog krsnog zavjeta koja je zaštitnica vojne biskupije, kao i evo arkanđeli, proslavljeni jučer i anđeli čuvari na čiji dan imate hodočašće. Hvala vam. Hvala lijepa i vama. Ako Bog da, ovo je prigoda da čestitamo našoj policiji. Svetog Mihovila. Svetog Mihovila, 29. Sad ovoga mjeseca je patron naše policije, prigoda da čestitamo svoj našoj policiji. Puno vam hvala još jednom, poštovani gledatelji, a vama hvala što ste pratili večerašnju emisiju Izdvojeno i tako ponešto saznali o vojnoj biskupiji u Hrvatskoj koja proslavlja 25 godina djelovanja. S nama je bio vojni biskup monsignor Jure Bogdan, a na kraju emisije još ostaje pregled dana. Do idućega susreta, doviđenja. Svečano i dostojanstveno u katedrali Svetoga Vida u Rijeci liturgijskim slavljem zaključen je program proslave jubileja službenice Božje Marije Krucifikse Kozulić, utemeljiteljica jedine riječke autohtone družbe, družbe sestara Presvetog srca Isusova. U povodu 170. obljetnice rođenja i 100. obljetnice blaženog preminuća riječke majke, svetu misu služio je riječki nadbiskup koadjutor monsignor Mate Uzinić, u suslavlju s krčkim biskupom monsignorom Ivicom Petanjkom i mnogobrojnim svećenicima. Život Marije Krucifikse Kozulić sažet je u tri rečenice kojima su joj naši preci odali poštovanje i zahvalnost. Bila je prava majka siročadi, siromašnih i napuštenih, proviđajući im besplatan krov, zaklon, prehranu, odjeću, odgoj i obrazovanje. Prošla je blagoslivljajući sve, blagoslivljajući uvijek.
revnim djelima na slavu Božju i ljubavlju prema bližnjima, posvetila je svoju dušu, jednostavno čistu, poniznu i hrabru, bez uznositosti i ozbiljnu bez strogosti, rekao je monsignor Uzinić, podsjećajući na rečenice kojima se opisivala buduća blaženica. A u kontekstu blagdana svetih Mihaela, Rafaela i Gabriela, arkanđela koji su na Božoj strani se uključili u iskonsku borbu protiv zla i njegovih posljedica, i riječku majku možemo promatrati kao riječkog anđela. Naša riječka majka, službenica Božja Marija Krucifiksa Kozulić, je zapravo velika upravo po tome što je u okružju zlog svijeta i okolnosti zlih svijeta svog vremena neumorno činila dobro. Ona je, to s pravom možemo reći, ponajprije dobra žena, ili da upotrijebim onaj biblijski izraz vrsna žena, a onda nakon toga ili zbog toga je bila i sve ono drugo što je zaslužio onaj spomenuti epitaf. I kao dobra žena, živeći u socijalno podijeljenom svijetu u kojem je nagli industrijski razvoj socijalno neosviještene rijeke tog vremena stvarao i puno sirotinje, ona nije kao vrsna, kao dobra žena, prošla svijetom ravnodušno i nezainteresirano za druge, nego se prignula na siromašne, posvetivši svoj život zaštiti, odgoju i obrazovanju mladeži, osnivajući i gradeći karitativno-socijalne ustanove i Družbu sestara Presvetog srca Isusova, koja će joj pomoći u tom važnom dijelu. U njenoj formaciji da bude dobar čovjek, dobra žena, pomogle su joj sestre Družbe, svećenici i duhovnici s kojima je surađivala, ali njezin prvi anđeo bila je njezina obitelj. Obitelj je najvažnija zajednica u formiranju dobrog čovjeka. Nadbiskup Uzinić spomenuo je podatak koji je izrečen tih dana na teološko-pastoralnom seminaru u Rijeci, kako se u Rijeci 50% brakova prošle godine rastavilo. To su strašne brojke. To su ruševine obitelji. Srušeli nam se obitelj, uništila nam se obitelj, nećemo moći imati ni dobrih ljudi. Jesmo li mi toga svjesni? Teško netko bez tog temelja može izgraditi sebe u zdravu osobu koja će se darovati. A problem rušenja mnogih obitelji je problem tog da ne želimo služiti, da se ne želimo darovati. Istaknuo je kako je Mariji Krucifiksi u toj izgradnji s obitelji pomogla zajednička obiteljska molitva. Ta molitva omogućuje obitelji ostati zajedno i moći se zajedno suočiti s poteškoćama i problemima. Bilo bi važno u obitelji vratiti molitvu koja bi mogla pomoći našim obiteljima, no bojim se da su rijetke one u kojima se zajedno moli. Vratimo molitvu u naše obitelji, poručuje monsignor Uzinić. A poslanje riječke majke danas nasljeduju sestre Družbe Presvetog srca Isusova. O utemeljiteljici Družbe, anđelu dobrote i grada Rijeke, vrhovna predstavnica Družbe je poručila. Ona je zapravo i svojim riječima pronosila radosnu vijest, dobru vijest, a isto tako zapravo ona je bila i lijek za duševne i fizičke boli mnogima. Ona nam je primjer, uzor ne samo njezinim duhovnim kćerima, nego mnogima, s obzirom na to da je ona apostolski veoma puno djelovala i njezin apostolat je veoma širok. Njezin apostolat prepoznat je na svim društvenim razinama. Vođena ljubavi prema Bogu, tu je ljubav nesebično širila tamo gdje je bila najpotrebnija. Među djecom, mladima, potrebitima, te svima koji su tražili utjehu i snagu za životne izazove. Obilježavanjem obljetnica Majke Marije Krucifikse Kozulić u svoje srce pozivamo milost i dobrotu, koju je i sama širila brinući o siromašnima i napuštenima. Svojim djelovanjem nas uči da je nesebično davanje najveći dar. Zbog sve dobrote koje je pružala i svega što je činila, još za života zaslužila je veliko poštovanje, a njezina duhovna ostavština ima neprolazne vrijednosti.
U povodu proslave važnih jubileja Riječke majke u Rijeci je organiziran raznovrstan višednevni program te prvi znanstveni simpozij posvećen budućoj blaženici i na kojemu je monsignor Ruzinić kazao kako o Mariji Krucifiksi Kozulić moramo govoriti ne samo u kontekstu onoga što je činila, nego i onoga što je ostavila iza sebe. To je družba sestara Presvetog srca Isusova i sestre koje nasljeduju put svoje utemeljiteljice, ali ne samo one, jer taj poziv upućen je svim vjernicima. Ona je uspjela odgovoriti na izazove svoga vremena. Uprisutnila je crkvu koja izlazi na periferije društva i prilazi malenima, siromašnima i odbačenima. Na takvo življenje vjere danas poziva i Papa Franjo, poput Marije Krucifikse Kozulić. Promijenimo svijet i učinimo ga boljim mjestom. Članovi stalnog vijeća Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine uoči općih izbora u toj zemlji koji će se održati sljedeće nedjelje, 2. listopada, pozivaju sve katoličke vjernike da u odgovornosti za društvo u kojem žive iziđu na izbore i svoj glas slobodno i u skladu sa svojom savješću dadu osobama i programima za koje smatraju da su u skladu s naukom Katoličke crkve, a pozivaju i sve ostale da tijekom glasovanja i kasnije primijene rezultate izbora, vršeći svoju društvenu odgovornost, dosljedno poštuju pojedinačna i kolektivna prava svakoga čovjeka i naroda. Na posljednjem zasjedanju, koje je održano u srpnju 2022. godine u Banja Luci, članovi Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine također su poručili: u duhu crkvenog socijalnog nauka, biskupi pozivaju sve na društvenu odgovornost. U tom smislu potiču na razboritost i mir u ovo predizborno vrijeme i na odgovorno sudjelovanje u izborima, kao i na pravovremenu registraciju onih koji to trebaju učiniti.